pobjega, nego su me zarobili, ono, tako da, znači, vidio sam to streljanje njih, jer sam ja isto bio u tom streljačkom, kako da kažem, kad su nas postrojili, onda su mene vratili, njih su pobili i onda su me vodili do jednog, iza kuća, do jednog tamo nekakve garaže, što li je to već, i onda je tu bio jedan četnik koji me htio zaklati, ali jedan oficer JNA ga je spriječio i jednostavno, eto, hvala dragom Bogu što sam tako, tako, imao sam godinu i pol dana kada sam bio ranjen, na sreću od toga se dana i tih trenutaka se ne mogu sjetiti. Ono što znam je po pričama, granata je prilikom našeg bježanja u sklonište eksplodirala, pritom je smrtno ranjena moja baka, moja teta koja me nosila u naručju je također bila cijela izranjavana, ona je moj, svojim tijelom je zapravo zaštitila moje i tako mi spasila život. Tri dana sam krvario u podrumu, jeo staru koricu kruha i paštetu, sve dok me nije stric uzeo i krenuo u proboj preko ovih polja prema Prkosu gdje je bila prva linija obrane. Gdje ste bili ranjeni? Imam prostrijenu ranu ispod srca, jedva sam ostao živ. I dan danas je tu ožiljak koji je vječni podsjetnik na taj period. Rekli ste srećom da se ne sjećate tih dana. Kako danas gledate na to? Gledajte, rane su, bez obzira da li se ja sjećam ili ne, rane su i dalje prisutne. Znači, to je ono trenutak koji obilježi cijeli vaš život. Jednostavno sve stane, cijelo djetinjstvo više ga nemate. Jer nedugo nakon toga upravo mi je djed. Tata mi je bio hrvatski ratni vojni invalid 100% od kojih je posljedica preminuo. Znači, cijeli život se jednostavno krene na opačke, ali jednostavno u cijelom tom sazrijevanju i cijelom tom svom životu jednostavno morate pronaći snagu i nadu i krenuti dalje. Jedini će Beroš ostati živ, on masno nosi mi nešto. Je.